Dani Janjevačke riječi naziv je smotre literarnog, dramsko-scenskog, filmskog, glazbenog i plesnog stvaralaštva na Janjevačkom govoru održane u Zagrebačkom dječjem kazalištu Dubrava. Na smotri nastupaju djeca i mladi koji stvaraju i predstavljaju uratke koji tematiziraju život Janjevačke zajednice na Janjevačkom govoru. Moram ako hoću tu dobro da živim, moja biti tu dobro da živim, da se prilagodim, da shvatim da tu ima svakakvi ljudi. I da sam na neki način ja tu stranac, jeste mi smo Hrvati iz Kosova, ali sine naš, nije to samo tako. Posebnost ove smotre je također u tome što po prvi puta se smotra održava pod pokroviteljstvom Skupštine grada Zagreba, što je za nas veoma važno zbog toga što će evo ova naša smotra i Dani Janjevačke riječi ući i u arhiv grada Zagreba kao jedan kulturni događaj. Smotra se također održava iz razloga kako bi se održalo jedinstvo naše zajednice kao potomaka najstarije hrvatske dijaspore, te okuplja djecu iz, kao što sam rekla, domovine i iz Janjeva. I na taj način se njeguje naša povijesna kulturna baština, zajedništvo i druženje. Smotra je organizirana 9. godinu za redom, a ovogodišnja tema bila je odlazak iz Janjeva, dolazak u domovinu. Čime smo zapravo htjeli prikazati na koji način, kako je to izgledalo kad su naši ljudi odlazili iz Janjeva, jer to sigurno nije bilo lako doći u, iako je Hrvatska naša domovina, iako smo mi Hrvati, nije bilo lako doći u drugu zemlju gdje je ipak i drugačiji način života, govor i sve drugo. I onda kako su došli u Zagreb ili Kistanje i na koji način je u biti tekla ta prilagodba. Ne samo prilagodba, nego i život, uzimanje običaja odavde i tako neke stvari. Susret je ovo koji govori o zajedništvu Janjevaca, najstarije hrvatske dijaspore. Svake godine je sve veći interes i sve više naših ljudi dolazi da bi se ponovno, i kažem, i susreli, družili zajedno i da bi čuli zapravo original ili kako se nekada, kako su naši pričali, kako mi nastavimo još uvijek u Janjevu pričati. Znači, evo, kogod može sigurno da i reklame su prije toga i obavijesti, plakati, pozivnice i tako da, evo, to je zaista jedan dobar događaj koji, evo, neće je sigurno uminuti, nego ćemo nastaviti dalje i sve veći, kažem, svake godine sve veći interes naših ljudi da se to nastavi. Janjevo kao mjesto koje je kroz čitavu svoju povijest vjerno i žilavo svjedočilo svoj identitet i katolički i hrvatski, u znanim nam ratnim okolnostima naše stanovništvo je pod pritiskom velikosrpske politike 1992. moralo napustiti svoj stoljetni kraj. Međutim, kao što u epu i sam Stig govori, kolo sreće se htjede okrenuti i opet ovdje neki novi duhovi ili duh puše u smislu da se Janjevci vrlo brzo prilagođavaju novonastalim okolnostima. Ep Janjevu i Kistanju u čast koji prikazuje hod Janjevaca izvan domovine kroz 700 godina na pozornici je izvela Martina Filić, mlada članica udruge Janjevo koja je za ovu priliku obukla tradicionalnu konavosku nošnju svojih predaka. Znači, kroz povijesno vrijeme, znači nakon seljenja bili smo pritisnuti kojekakvim pritiscima, morali smo promijeniti svoju nošnju, tako da imamo i dimije koje su isto jako krasne. To malo ljude zbunjuje, ali evo, mi se ponosimo našom nošnjom, ovako krasna. Ja sam bila i u dimijama i stvarno je super. Iduća 10. jubilarna smotra Dana Janjevačkih riječi održat će se u samom Janjevu.